Evo ovako radim jednu malu sličicu, jel? Ovo je samo jedan proces moj gdje ja stvaram. Zatim će biti i nastaće jedna priroda ovdje, jeste gdje je to moje jedno djetinjstvo, gdje se trenutno osjećam tako. A zašto ova crna pozadina ovdje? To je isto jedno platno koje sam prvo naglasio i onda sam tek postavio malo platno. Ova tamna pozadina, neću da sad kažem da sam to ja, ali to je jednostavno jedan moj koncept gdje ja sebe tako jednostavno vidim, gdje je svjetlo tamno, što ovo je moj self-autoportret ovdje, gdje će kasnije se naglasiti sa jednom crvenom bojom, prelivom krvlju, a ovdje je ta jedna priroda gdje ja stvaram, radim, osjećam to svoje djetinjstvo. Isto da ne zaboravim da sam ja dijete rata, jel? Zbog toga je isto ova crna pozadina gdje će biti sa tim malim nadzorima crvene boje, jel? Danas svi žele da budu umjetnici. Ali nije jednostavno ipak se boriti sa nečim što dugo nosite u sebi. Jel, nešto što skrivate, što ne želite reći u javnosti. Ali evo, ja sebe sad gledam, neću da kažem uspješnim, ali ja sam još u tom procesu nekom stvaranja, rada, u slikarstvu, u samoj umjetnosti, jel? Ali vidjet ćemo.